Pretplati se na Kitunc i neka beskrajna zabava započne! Prijatelji su Blue Peas, avanture pod vodom, dođi s nama i pronađimo Šelisi, čarobni vulkan s biserima sjajnim. Blue Peas. Gdje je Mimi? Sretan rođendan! Sretan rođendan, sestro! Želiš li proslavu? Da! Pozvane si na našu rođendansku proslavu! Vrijeme je za Blue Peas! Idemo! Ona koji zadnji dođe je smrdljiva riba! To nije pošteno, čekajte mene! Sretan rođendan! Sve je spremno! Dobro, došli na super proslavu! Meni! Ja želim! Čekaj samo malo! Ne, dođite ovamo! I meni je rođendan! Moja je proslava puno zabavnija! A i osim toga možemo skakati po trampolinu! Ali ti nemaš ništa za jesti, a ni konfete, ni ništa! To nije prava proslava, a ja sam već sve organizirala! Prošle smo godine radili kako ti želiš! Ove godine je moj red! E, to ćemo još vidjeti! Kakav je to miris? Kako je fejno! Ej, kamo ti to ideš? A što je s mojom prostavom? Ja želim malo! Dođite na moju proslavu! Ima mehaničku patku! Moja pinjata je bolja! Vidi, pinjata! Ja, imam ove mjehuriće koji skaču! Mjehuriće koji skaču! Dođite probati moj super toboga! Moj vrtuljak je bolji! Ne mogu više! Sad je dosta! Zašto ne možete rođendan slaviti zajedno kao uvijek? Ja odlazim! Da, tako je! Da, ja isto! Tako je. Jesi li sada sretna? Ti si ljuta zato jer je moj izum vrtuljka puno zabavniji! Ti si dosadna, jedino što znaš je raditi tortice! Moje tortice su odlične! A je li ovo ono što zoveš vrtuljkom? Zar ti je tako bilo teško doći kod mene? Uvijek sve moraš upravo! Što si tu napravila? Povukla si polgu! Zostavi ga! Ne mogu da se ostaviti! Vidi što se dogodilo! Za sve si ti kriva! Gdje smo to? Budi oprezna, Sweetie! Plivaj jako brzo! Pazi na onog tamo! Daj mi ruku! To je bilo blizu. Wow, predivno! Što je to? Idem pogledati! Čekaj mene! Ne znamo što je to tamo! Što je to? Idemo! Mimi! Pazi ovo, Sweetie! Izgleda kao čep! Nemoj dirati! Ako ti tako kažeš... Sweetie! Ne! Moram po pomoć! Vidjet ćeš! Stvarno će ti se svidjeti! Čekajte, društvo! Bila, uspjeli smo smisliti rješenje! Mimi! Velika rupa! Morate mi pomoći! Progutat će je! U redu, nemoj se brinuti! Gdje je ta rupa? Mi ćemo ti pomoći! Tako je! Moramo pomoći Mimi! Idemo! Ali, što ako je opasno? Hej, čekajte mene! Ovdje je! Moramo je naći! Ona mi je sestra! Mi smo Blue Peas, a Blue Peasi nikada ne napuštaju prijatelje! Držite se čvrsto! Gdje smo mi to? Hej, Blue Peas! Pogledajte! Wow, mi smo sirene! Mi smo sirene! Pogledajte! Naše igračke sa tatu! To si ti! Mimi! Oti! I Fasti! Nali! A gdje je Mimi? Sweetie! Mimi! Jesi li vidjela ovo? Zar nije ovo najbolji rođendan ikad? Sirene!
Blupis, Blupis, prijateljicu Blupis, avanture pod vodom vođi s nama i pronađimo šelisi čarobni vulkan s biserima sjajnim Blupis, Blup, Blupis. Pozdrav nas je našu ročnarsku zabavu! Vrijeme je za Blupis! Pogledaj ovo! Novi prijatelji. Obožavam ovo. Ja sam avion. Možemo disati pod vodom. Ovo je fenomenalno. A? Što je to tamo? Hej, društvo, slijedite me. Tamo je nešto. Wow! Kako fora. Fenomenalno. Odlično. Nikada nisam vidjela ništa takvo. Idem pogledati ispliza. O, ostani ovdje, može biti opasno. Šš, nismo sami. Kej, bok! Kej, malena! O, kuda ideš? Luna, uplašila si je. Posjetitelji, posjetitelji, imamo posjetitelje. Posjetitelji? Posjetitelji? Posjetitelji! Ništa se nije dogodilo. Hajde! Pozdrav! Mi smo Blupis! Wow, vi ste tako velike! Ko ste vi? Ko ste vi? Ja sam Liz! Friđi! Sally! Dolly! Mika! Daphne! Bok, ja sam Sjara. Čekajte, društvo! Ne mogu pronaći Fifi! Ko je Fifi? Ona je morska zvijezda, jako malena. Otišla je onim putem. O ne, otišla je u Zarpasov teritorij. Čiji teritorij? Mi ćemo vam pomoći. Čekajte ovdje, moglo bi biti opasno. Idemo. Fifi? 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 Ne boj se. Pomoći ćemo ti. Ovo je moj teritorij. Te to sade šelis, platit ćete za ovo. Zašto im treba toliko dugo? Nešto ne valja. Idem vidjeti. Ali rekli su da čekamo ovdje. Vi čekajte ako želite. Fifi je u opasnosti. Da ste mi samo dali da ju pratim. Nisam ja kriva. Mimi nas je dovela ovdje. Hej, nisam vam rekla da me spašavate. To je bila Sweetie. Ovo je što dobijem kada se brinem za tebe. Ovo je tvoja kriva. Ti si kriva. Ma ti si kriva. Ne, ti si kriva. Dosta, pogledajte. Ovdje smo. Fifi, Lisi. Ne, pazite, to je samka. Wow, ove sirene su velike. Dajte bisere i ostale dragocene stvari. Odmah! Mi nemamo ništa. Ovdje smo došli samo po prijateljicu. Nitko neće napustiti ovo mjesto. Pazite! Što se događa? Da nisi ni pomislila. Wow! Ovo još nije gotovo! Vratit ću se! Gdje je izlaz? Auč! Ti si nevjerojatna! Kako si to uspjela? Kao da imamo čarobnu moć! Sigurno je vulkan! Ona štiti! Čaroban je i može puno, puno toga! Hvala ti, vulkane! Hvala ti, Lizi! Mimi, Max, hvala vam što ste mi pomogli! O, ja moram ići! Bok, vidimo se! Kamo ideš? Tek si stigla! Zabavljajmo se još malo! Moramo se vratiti kući! Vidimo se neki drugi dan! I ako ćeš trebati našu pomoć, samo nas zovi preko našeg Blupi Toki! Vidimo se uskoro! O, Blupi Toki!
prijatelji su glupi. Avanture pod vodom vođi s nama i pronađimo šeli si čarobni vulkan s biserima sjajnim. Glupis, glup, glupis. U redu, ali samo jedan. Ali ti imaš puno. Da, ali oni su moji. Dobila sam ih na rođendanskoj zabavi za jedan. Da? Odličan plan. Pozvani ste na super dan za odmor. Za odmor? Zvuči malo dosadno. Nema šanse, to je poseban dan sa iznenađenjem na kraju. Možemo igrati tko neće pisnuti, to je tako zabavno. Hoćemo li? Idemo! Da! Škrtice! Evo, uzmi slatkiš! Danas je super miran dan! Ne smijemo previše bučiti! I vulkan se odmara! Danas će biti velik val mir noće! Wow. Kako zabavno! Možemo gdje god poželimo! Hajde, idemo! Kako to čudnu stvar drži Fifi? Ona izgleda tako sretno! Ja želim isto! Ja! Naravno, ali samo jedan! Ja, molim vas, što mi jedan! A njima daš? Ja ne želim sad više! Istraživati. Još jedan! Odlično! Još jedan! Smirite se, smirite se! Za tebe! Za mene? Ali daj meni jedan od tih slatkiša, molim te! Hvala, nisi trebala! O, stvarno, kako lijepo od tebe! Daj mi još! Ovo je nevjerojatno! Toliko o mom lijepom odmoru! Kako divno! Prava je šteta što Luna propušta ovo! Ali nije htjela doći! Koga briga! Idem po nju! Ja želim vulkan! Morate vidjeti vulkan! On je predi... Što je sada ovo? Luna, vrati sve! Ovo nije ispravno! Ti si samo ljubomarna! Ovo je što dobijem kada se brinem za tebe. Sada ćeš ostati ovdje. Nemam više ni jedan poklon. Sigurno je neće smetati. Hej, vrati mi nazad moje slatkiše. Bit će ti loše od njih. Samo želimo još jedan. Prvo me morate utječe na mirnoću vulkana. Da vidimo što će se dogoditi. Luna, moraš igrati malo opreznije. Molim te! I što sad? Vulkan, naravno. Odvešemo ih do vulkana. Vulkana ih je smirila. Hvala ti, ti si uvijek tu za mene. Za razliku od nekog. U redu, u redu. Možda mi je slava udarila u glavu. Mislim da je najbolje da ih sada vratimo kući. Što je ovo? Slatkiši? Što se događa? Moje blago! Zadnje noge! Slušajte me! U pravo vrijeme. Stvarno ću dobro spavati večeras. Prijatelji su glupi. Avanture pod vodom.
dođi s nama i pronađimo šelisi. Čarobni vulkan s biserima sjajnim. Blue Peas, Blue Peas. Spašavanje! Biti će to štafetna utrka u parovima i oni koji pobjede dobit će nagradu od kraljice Koralije. Jeste li za? Ne bih to propustila ni za što na svijetu. Ti si sa mnom, Lovely. A ja ću biti u paru sa svojom sestrom. Ja biram. Hej! Hej! Ja biram Festi! A? Ne mene, ali mi smo prijatelji! Ali Festi je brža! Oh. Ne brini, Luna, ti možeš biti trenerica! Treneri su mozak cijelog tima! To je istina! Dame i gospodo, The Great Shelly svjetska utrka upravo počinje! U redu, prijatelji, jeste li spremni? Postoji samo jedno pravilo ovoj utrci, nema pravila! Pa, ako nema pravila, možemo svi sudjelovati! Svi su na startnoj ravnini! Želite li znak za početak utrke? Samo malo, trebam se popraviti! Hehe, sabotirat ću vašu utrku i zgrabit ću sve bisere! Priprema, pozor, mičite te malo peraje sirene! Max je u vodstvu! Kakav plivač, izgleda kao avion! A gdje se Šelis? Spori ste od moje bake! Ha? Moja baka je super brza! Nemoj biti tako siguran, Max, ima još puno do samog cilja! Ko je sada spor? Šelis, neće mi upropastiti plan! Znam ja tko će upasti u moju zamku! O, kako lijepo! Napravit ću ogrlicu od svih ovih! Max, avijator je opet u vodstvu! Vrijeme za izmjenu! Festi ulazi! Najbrža kornjača u sedam mora! Ali Blupis su brži! Što radiš, Festi? Kreni! Ajde, Festi, nemoj odustati! Pokaži im od čega si napravljena! Blume je nevjerojatna trenerica! Jako brza! Pogledaj, Sjara i Mimi su umorne! Lavinić će otpetljati ovo. Hej, nešto ne valja ovdje. Ali Mimi koristi svoje GPS mjekuriće i prolazi Sjaru. Lavinić je dosadan sa GPS-om. Zar ne seli? Wow, to je zapanjujuće. Sad si moja, ispusti taj biser. Izgleda kao da je trenerica nešto otkrila! To je Zarpas! Ovo ne može biti dobro! To je Zarpasova zamka! On želi tvoj biser! Idi! Dođi! Sva sreća! Luna je upozorila Blupis na vrijeme! Da nije nje, ova utrka bi se pretvorila u katastrofu! Vrijeme je za drugu izmjenu! Fest je zadnja izmjena, teško je da će nas ustaći na vrijeme. Tvoj red, Max, još možeš pobjediti. Ne, Luna, ne želim plivati. Što? Ti ćeš me zamijeniti. Ja? Bila si odličan timski suigrač i zaslužuješ sudjelovati. Hajde, Luna, pokaži im što sve možemo. Wow, što je to bilo? Torpedo neke podmornice? Nikada nisam vidjela nešto tako brzo. Luna ima mali problem. Da vidimo kako će se nositi s njim. Što sad ne valja? Ej, pomrzi! Zašto sad ne djeluje? Ništa ne ide po planu. Pogledajte, stigli su! Tu, zabava! Luna je šampion! Kakva utrka! Ovo je uzbudljivo! Uvijek mi se plače kad prođu ciljnu ravninu. Luna, ne samo da si najbrža, već si najbolji timski igrač i najbolji trener! Zaslužuješ dvije nagrade! Gdje ću je staviti? Trebam još jednu glavu! Luna, požuri! Večera će ti se ohladiti! Ne brini, mama! Ja sam najbrža šeli na svijetu! Nije mi uspjelo. Zašto?
ljubi. Avanture pod vodom vođi s nama i pronađimo šelisi. Čarobni vulkan s biserima sjajnim. Bljubis, bljubis. Poruka u boci. Danas ću napokon pokoriti šelisk svijet koristeći Bljubis moći. Ovaj plan će uspjeti! Najbliža svijetu mala, tko si, što si napisala? Volim dno kade sa njenom kristalno čistom vodom, njenom patkicom i onom stvari koja se sjaji, a ne znam kako se zove. Koja ona blistava stvar? Stigla iz šeli svijeta, sigurno je dijamant. Moje je! Ne, ja sam je vidjela prva. A? To je boca! Ko je taj parljavko koji zagađuje vodu? Uskoro nećemo imati... Nešto je unutra. Daj mi da vidim, daj da vidim. Netko je nešto nacrtao. Bora, što je nacrtano? Izgleda kao sirena. Pogledaj, ima dva repića. Wow, ali tko je to nacrtao? Mislim da sam to ja na crtežu. Jedan repić, drugi repić, očito, zar ne? Što? Ja isto imam jedan repić i... Oh, što god, trebamo pronaći onoga koji je nacrtao taj predivni crtež i pitati ga tko je. Ako je boca stigla kroz odvod, pretpostavljam da je umjetnik iz šeli svijeta. Nadam se da sam ja. Oduvijek sam htio biti nacrtan. Samo je jedan način da saznamo. Moramo pitati. Jesi to ti na crtežu? Wow! Ne znam, ali Luna, Max i Lovely misle da su oni. Ovo nije jedno od tvojih šala, zar ne? Ti uvijek misle da sam to ja kada se nešto dogodi. Zašto dobivam toliko pažnje? Možda je zbog mojih dijamana? Wow, predivno je! Da, ali nisam ja nacrtala, žao mi. Dolly, uvijek izmišljaš priče. Je li ovo tvoja ideja? To je istina. Obožavam zamišljati priče, ali uvijek crtam svoju lutku. Nije li to istina, Bundevice? Lisi, ti obožavaš crtati. To srce je u tvom stilu. Oprosti, ali pravi umjetnici uvijek potpisuju svoje djela. Ovako. Sada sam stvarno zbunjena. Crtež je napravljen pomoću koraljne prašine, pa autor sigurno živi u koraljnoj šumi. Postoji milijun koralja u koraljnoj šumi. Pa, ne toliko puno. To ako umjetnik tamo crta nešto drugo i želi meni pokloniti sliku, a mi gubimo vrijeme ovdje. Želim još crteža, idemo! Čekajte, i ja želim jedan crtež za sebe. Hej, a što je sa mnom? Da, ne želim ovo propustiti. Bok! Ima li nekoga tamo? O, moguće da smo zakasnili. To je naša greška. Cijelo vrijeme pričamo, a sada je umjetnik otišao. Brzo, ovdje! Tu je još jedan crtež. Hej, ovdje je još jedan. Moji su! Ne, Lovely! Ti su crteži za mene. I ovaj je još šareniji od prošlog. Pogledajte, još crteža! Još je li jedan? Ne, ovaj je moj! Ta boca je moja! Ne, moja je! Moja! Pogledaj! Oh. Oprostite, jeste li vi nacrtali sve te crteže? Upali ste u moju zamku! A zadajte mi svoje moći! Oh, to je Zarpas! Prevario nas je, bježite! Nemojte bježati! O ne, oni su mislili da su crteži za njih, ali to je bio Zarpas. Trebamo im pomoći da pobjegnu. Idemo! Nemojte bježati! Ne postoji izlaz! Požuri, on dolazi! Ovog puta me nećete pobjeći! A sad, druga faza moga plana! Zarpas, ti nikad nećeš dobiti njene moći! Oprezno! Bježite, Bljubis, bježite! Kamen će blokirati izlaz! Ovuda, požurite! Dobra je stvar da su na sigurnom, iako bih voljela dobiti crtež. Zarpas je umalo uspio. Bili smo jako blizu da opadnemo njegovu zamku. Srećom, šeli su bile tu da nam pomognu. Ja imam ideju. Idemo im nacrtati nešto lijepo. I poslat ćemo im crteže u boci. Ne boj se, prijatelju. Jednog će dana ovaj svijet pripadati nama. Ha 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 ha
dođi s nama i pronađimo šeli si čarobni vulkan s biserima sjajnim. Blue Peas, Blue, Blue Peas. Tržnica Šelis! Wow! Ovo je povijesna super skrinja svih Šelis! Najvrijednije stvari iz Šelis svijeta držimo ovdje! I od nastanka Šelis svijeta svaka Šeli mora predstaviti tri objekta svake godine! I kraljica uvijek odabere nešto specijalno da nas podsjeti tko smo i od kuda dolazimo! Od svih objekata samo jedan! Nadam se da će ove godine izabrati jedan od mojih. To je najveća čast. Oprostite, oprostite, samo malo. Ali trebamo tri objekta, zar ne? O, ne! Želi li netko svoju sliku možda? Dobra ideja! Hvala! Ja volim ove naočale. Ako ti Koralija ne izabere, možeš i ti uzeti. O, hvala! Ja volim ovaj dijamant. Kraljica će sigurno njega odabrati. Nadam se. Kraljica nikada nije izabrala jedan od mojih. Oni lažu! Upravo su lisi rekli istu stvar! Stvarno? O, da! I rekli su joj da kraljica ima dobar razlog zašto nikada ne odabere nešto tvoje. Luna je rekla da je nakon što je pojela tvoje tortice povraćala nešto plavo tjedan dana. Nefni je pak rekla da tvoji crtiži izgledaju kao da ih je crtala beba sa pelenama. Max misli da su tvoje lutkice ružnije od morskih trolova dok imaju gripu. Pusti moje naučale odmah! Hej! Daj mi natrag moju vazu! Znam da si ju ti uzela! Ne, nisam ja! Čini se da nisu baš prijateljski raspoložene. Uživat ću u ovome! Nešto se dogodilo našem vulkanu! Ali, što se događa? Wow! To je čudno! I hladno! Što se događa sa algama? Zašto sve izgleda tako bljedo? Nešto uznemirava naš svijet! Bolje da se sakrijemo unutar vulkana! Ja ne želim s Emily! Ja neću ići s Doli! Ha, neću ići s Lunom! E pa ni ja ne idem s Dolom! Prestanite! Idemo svi do vulkana odmah! Osjećam se jako moćno! I napokon posjedujem čarobni biser! O ne! Onaj biser nije na mjestu! Može biti jako opasan u krivim rukama! I sada ću vam to i demonstrirati! Ne možeš nas sve poraziti! Ma zaista! Ja sam jako moćan! Morat ćeš proći kroz nas. I budem. Past ćete kao... Što se dogodilo? Što ste napravili po biseru? Moje moći! Moramo pomoći Koraliji. Prepustite to meni. Gotovo je, Zarpas. Ovo je daleko od gotovog. Vratit ću se ja! Vidjeli smo. Mi smo najbolji! Sretna sam! Od mojih će ti tortica biti loše. Tvojih tortica? Nikad nisam bila bolesna od tvojih tortica. Zarpas mi je rekao... O, Zarpas! Meni je rekao da ne voliš moje crteže. Ali volim ih. Imam jedan naš crtež u svojoj sobi. Znači, misliš da su moje lutkice ružne? Ne, naprotiv, mislim da su predivne. Koralija, još uvijek moraš izabrati jedan objekt. Ove godine je stvarno teško odabrati. Stvarno ima puno lijepih stvari. Mislim da je najvažnije za naš svijet da svi u zemlji žive u miru. Nemojte zaboraviti ovaj povijesni dan. Počašćena sam, Koralija. Ovo je jako poseban biser. Zašto? Wow, bože, to je najvrijednija stvar u svijetu Šelis.
zemlji su ljubi. Avanture pod vodom, vođi s nama i pronađimo Šelisi, čarobni vulkan s biserima sjajnim. Bljubis, bljubis. Bijeli biser. Wow. To je prekrasno. Predivno je. Ovo je jako poseban biser. Zašto? Što on može? Zašto je toliko svjetlucav? Nikada to nismo vidjeli. Odakle je došao? Stvorio se iz naše snage, hrabrosti i prijateljstva. Jedinstven je i poseban kao i mi. Pogledajte! Wow. To je odlično! To je super moć! Nevjerojatno! Znači, mi smo ga stvorili. Ej, a što je s njegovom moći? Da, odakle ona dolazi? Ima li ih još? Nije kao drugi. U redu, u redu! Nemojte biti nestrpljivi. Ispričat ću vam priču dok vraćamo naš svijet u život. Ovaj sam biser vidjela samo jednom prije. I to je bilo jako, jako davno. Toliko davno da Šelis svijet još ne izgledao kao danas. Dođite, smaknice! Neću vam nauditi! Zarbon je sve terorizirao. O ne, ide prema vulkanu. On je bio vladar vulkana i cijelog oceana poznato kao... Čekaj malo, taj Zarbon izgleda kao Zarpas. Da, Zarbon je bio Zarpasov otac. Što? Nema šanse. Bio je okrutan kao i Zarpas. To je istina. I bio je okrutan i prema vlastitom sinu. Nije mu dao da se igra s nikime i bio je ponosan na njega samo kada se ponašao bezobrazno prema drugim stanovnicima Šeli svijeta. O, jadan Zarpas, njegov je otac bio užasan. Stvarno užasan. Želim ga zagrliti kao svoju lutku. Ajde, molim te. Mogu li ja? Naravno, briga o podvodnom svijetu je svačija odgovornost. Onda ja. I ja. I ja. Ovo škaklja! Prestanite ometati Koraliju i pustite ju da dalje priča priču, molim vas. Jednog dana, umorni od svog tog zlostavljanja, Šelise su se ujedinile. Zarpon je nasilnik, ne možemo više ovo dopuštati. Moramo nešto učiniti. Moramo se ujediniti protiv barbarstva. Jeste li sa mnom? To je to? Da! Nema više, Zarpon. Samo malo, to si... Ti? Mislim, stvarno si ti? Wow! To je nevjerojatno! Oprezno s tim biserom! I što je onda bilo? Molim te, nastavi! I tako, jednoga dana kada se Zarpon vraćao vulkanu, slijedio ga je sin... Stvorenja! Gotovo je, Zarpon! Tvoje kraljevstvo terora pada danas! O, stvarno! Kako? Ko će me zaustaviti? Ti? Ne! Mi! To je sve što možete! Gubite mi se s teritorija! Sada! Svi zajedno! Ovo je snaga Šeli svijeta! Ti nam više ništa ne možeš! Nikada! I to je bio Zarpanov kraj. I prvi put da su vidjeli bijeli biser. Vratit ću se ja! Tata! Ne! Ne ostavljaj me! I tako je počelo novo doba vulkana. A iza sve Šelis. Wow! Vulkan je tebe izabrao kao kraljicu! I biser se ponovo pojavio danas, jer smo se suočavali sa strahovima zajedno u cilju da živimo u boljem svijetu. To je odlična priča! I priča o rođenju naše kraljice. Sve su prelijepe stvari skoro nestale zbog naših borbi u svijetu Šelis. To je istina, Sijara. Ljepota i prijateljstvo su vrlo krhki i treba ih dobro njegovati. Ja se volim brinuti za naš svijet. O ne, Zarpas! Ne! Bijeli biser! Izgubljeni smo! Zarpas, vrati nam bijeli biser! Pa ja samo želim da Šelis svijet bude ponovno lijep. Ja ne želim više biti sam. Ja želim biti poput vas, imati nekog od ko se brine o meni. Možemo li biti prijatelji? Ovo je nevjerojatno. Naravno, Zarpas, nikada nije dosta prijatelja. Sve dok se ponašaš lijepo. Lijepo, Zarpas, to je odlično. Na
napokon možemo biti prijatelji. Ej, oh,